Sveta Klotilda, također poznata i kao Klotilda Burgundska, bila je iznimno važna povijesna ličnost, kraljica i svetica, koja je odigrala ključnu ulogu u pokrštavanju Franačkog kraljevstva, a time i velikog dijela Europe. Sveta Klotilda rođena je oko 474. godine u Lyonu kao burgundska princeza. Njezin je život od samog početka bio obilježen obiteljskim tragedijama i političkim previranjima. Njezin stric ubio je njezine roditelje kako bi se domogao vlasti, no Klotilda je, unatoč arijanskom okruženju, odgojena u katoličkoj vjeri. Oko 493. godine udala se za Klodviga I, moćnog kralja Salijskih Franaka, koji je u to vrijeme bio poganin. Klotilda je neumorno i blago poticala svog supruga da prihvati kršćanstvo. Ključni trenutak dogodio se tijekom bitke kod Tolbijaca protiv Alamana. Suočen s porazom, Klodvig je zazvao Klotildina boga i obećao da će se krstiti ako pobjedi. Franci su pobjedili, a Klodvig se na Božić 496. godine krstio u Reimsu. Taj je događaj označio rođenje kršćanske Francuske. Nakon smrti supruga 511. godine, Klotilda se morala nositi s okrutnim međusobnim borbama svojih sinova za vlast. Razočarana svjetovnom politikom, povukla se u Tours, u blizinu groba Svetog Martina, gdje je ostatak života provela u molitvi, postu i brizi za siromašne i bolesne. Preminula je 3. lipnja 545. godine u Toursu. Spomendan joj se slavi 3. lipnja, a smatra se zaštitnicom kraljica, udovica, nevjesta, obitelji, ali i onih koji traže obraćenje svojih bližnjih. Molitva Svetoj Klotildi. Ova se molitva često moli za mir u obitelji, te za milost obraćenja dragih osoba, po uzoru na njezinu strpljivost s Klodvigom. Sveta Klotildo, ti si svojom neustrašivom vjerom, blagošću i ustrajnom molitvom uspjela omekšati srce svoga supruga kralja Klodviga i privesti ga Kristu, donoseći tako svjetlo vjere cijelom jednom narodu. Molim te, pogledaj na moju obitelj i na sve one koje nosim u srcu. Izmoli nam dar međusobnog razumijevanja, mira i sloge. Posebno te prosim da svojim zagovorom kod Boga takneš srca onih koji su se udaljili od vjere ili još nisu upoznali Božju ljubav. Daj nam njezinu strpljivost u kušnjama i snagu, da u trenucima obiteljskih nemira ostanemo postojani u ljubavi i molitvi. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.